prijatelji, poštovani gledatelji, evo nas u posljednjem kolu sreće ovoga tjedna. Kao i obično, očekuje nas pola sata zabave i uzbuđenja u najveselijem game show na svijetu. Naše sretne i spretne kandidate očekuju osim zagonetki i vrijedne nagrade. Ovdje vidite predmete od igračkih slatkiša za djecu, odjeće, obuću za roditelje i praktičnih predmeta za kuću. Ukupna vrijednost večerašnjih nagrada iznosi 4705 bodova. Pretvorite li to u marke, zvuči vrlo dobro, je li? Tu je i glavna nagrada, bilo Kalnikova hrastova komoda. No čemu se te nagrade i komode i bodovi bez domaćina, našeg Olivera Lakara. Dobro večer, srdačno vas pozdravljam, a pozdravljam naše prijatelje Šibenčane, Riječane i Osječane koji su se prijavili za testiranje za kolo sreća. Podsjećamo vas, to je sutra, u subotu, jeli, točno u podne. Ne zaboravite ponijeti olovku. Sad su Spličani sigurno rekli da smo njih zaboravili, ali nismo. Dakle, drage Spličanke i Spličani, od ovog trenutka pa do 12. studenoga i vi, naravno, možete slati prijave za testiranje za kolo sreće i to na sljedeću adresu: HTV Studio Split, Mažuranićevo šetalište, 24A Split. U prijavi na dopisnici treba napisati svoje ime i prezime, zanimanje, punu adresu i broj telefona. Mjesto i vrijeme održavanja testiranja objavit ćemo u našoj emisiji u četvrtak 11. studenoga. Dobro nam došli! Pozdravljamo naravno svi još jednom našu Tanju, koja je naša mjesto, je li? I pozdravljamo naše večerašnje natjecatelje, na mjestu broj 1 je gospođa Višnja Radić. Dobro. Po zanimanju učiteljica, radite... U osnovnoj školi Josipa Jurja Štrosmajera, u Zagrebu, Varšavskoj ulici. Udata, dvoje djece. Sretna. Sretna. Sretno, lepo dvoje djece, Luka i Lucija. Gdje se bavite? Volim slušati glazbu, plesam, nekada prije malo više. Biće puno uspjeha. Hvala lijepa. U sredini, kao i obično, je naš pobjednik iz prošle emisije, gospodin Nino Stojković. Upoznali smo vas u sredini. Sjajni, vaša Ivana je sigurno zadovoljna. Je, je. Mladi brat, koliko ste jedna. Da. Radite na EPS-u? Da, radim na poslovima, na projektima istraživanja, nastavi, na stručnom usavršavanju. U ovom projektu bih htio pozdraviti sve svoje prijatelje, suradnike na poslu i znance, navijače. Dakle, sredino. Hvala. I na poziciji broj 3, naš prijatelj iz Siska, gospodin Damir Tonković. Dobar večer. Gimnazijski profesor. U Sisku, inače, inženjer, diplomirani inženjer fizike. Fiziku, naravno, predaje. Da. To je tu slobodno vrijeme. Pa, bavim se djecom. Dvoje djece? Dvoje djece, Josipa i Davor. Kako djece nam dolazi ovako u emisiju? Pa, odnosno roditelje, da tako kaže. Dobro, Davide, i vama puno uspjeha. Vi ste na poziciji broj 3. Prema tome, krećemo s igrom, vi znate i sami. Na početku je prvi krug i evo što pobjednik može između ostalog izabrati iz izloga broj 1. Knor, evo, to mi viki proizvodi dobrodošli u svakoj obitelji iz paketa za domaćinstvo Kolexa iz Zagreba. Paket za domaćinstvo Kolex vrijedan je 30 bodova. Električni kalorifer Končar možete nabaviti u kerametalovim prodavonicama diljem Lijepe naše, koje nude veliki izbor malih kućanskih aparata. Posjetite i ostale specijalizirane prodavonice Kerametala, u kojima ćete naći sve za gradnju kuće i opremu stana. Ova nagrada vrijedna je 130 bodova. Krećemo dakle, Višnja, samo hrabro, pogađamo jednu ličnost, ličnost, hrabro i snažno završite naše kola. Odnosno vaše. Barem nemate što žaliti. Nino? Rast kao rijeka. Dva puta 20-40, vrtimo dalje. Sve kao Split. Nešto, Damire.
K kao Karlovac. Dobro. 70 bodova. Ličnost pogađamo. 20. F kao Fađana. Višnje, izvolite. Samo naprijed. Četrdeset, dobro. To je kao Frogi. Evo ga, jedna T. Izvolite, idemo dalje. 40 bodova. Treća. Još. A, pardon. Moramo ga potvrditi. Moramo jedan suglasnik pogoditi. Na. Neka onak. Evo ga. I Srećko je vas. Tako je. On će vam posluditi u toku igre ako budete upali u nekakvu nevolju kao što je recimo van Srećko. Idemo dalje. Oho, još. I ovoga međutim moramo potvrditi. Ne, pardon, Srećko ulazi. Za pogrešne slova, nisam pogrešila. Pa, rekli ste da, krt, dakle, morate Srećko ulaziti. Srećko, ovoga drugoga? Niste ga još dobili, Nego ovoga ste sad iskoristili, a to ćete vrtiti dalje. Evo, izvolite. Morate vrtiti dalje. Samo lijepo pažljivo, evo imate 50 bodova, jedan suglasnik. Gdje kao Dubrovnik? Nema. Nino? L kao Lipik. Ništa, Damire? M kao Makarska. Nema ga. Višnja na redu ste opet, izvolite. Samo hrabro. Jedan suglasnik ćemo birati. Trideset. K kao Cicarija. Evo ga. Dva puta, po 30, 60 bodova, dobro, vrtimo dalje. Sedamdeset. Deka Bjelova. Nema ga. Ništa, Nino. Idemo. Dakle, ličnost pogađamo. Ličnost. 70. F kao Pula. Ništa, Damire. F kao Hvar. Evo ga. Dva puta 30. 60. Ali dobro, 70. V kao Vinkovci. V kao Vinkovci. Dva puta, tri puta, 70 i 210 ste sada zaradili. Vrtimo dalje. Oh.
to drugi. Da bilo. A vidite, sve je već na ploči, idemo dalje, Višnja. E, to je igra, treba biti sabran. Evo ga, 10 bodova, možemo dalje. Poslovni partneri, da biste se i vi našli u kolu sreće, kontaktirajte marketing kola sreće. The Best MTM, Pristavlje 2, Zagreb. Dobrodošli u kolo sreće. Drugi krug, kao što znate, tu su nagrade nešto više, a imamo i sasvim posebnu koja se zove Veledar. Što je danas Veledar? Danas sve više shvaćamo važnost pravilne ishrane. Vitamini i minerali pomažu pravilnom radu našeg organizma. Kaiser odabire za vas vitamini i minerale Nutramin. Nagrada je vrijedna 265 bodova. I ne samo Veledar, naši natjecatelji u drugom krugu mogu birati iz izloga broj 2, između ostalog. Mirišljave kremice, kupke, mlijeka, šamponi i sapuni iz Penatenovog kozmetičkog poklon paketa učinit će kožu vaše bebe tako mirisnom i nježnom. Penaten kozmetiku potražite u dućanu Mrvica u zagrebačkom oktogonu. Nagradu poklanja Philips Trey, vrijedna je 60 bodova. Krkina kolekcija Maserati odlučnog je, elegantnog i profinjenog mirisa koji ističe već izgrađen stil i osobnost muškarca. Idealan je sklad kreativnosti i elegancije. Vaš nepogrešiv izbor je izbor Maserati kolekcije. Ova Krkina nagrada vrijedi 300 bodova. A mi ćemo u drugom krugu pogađati jedan predmet. Počinje Nino, izvolite. Krećemo od nule, naravno. Kao Rijeka. Damire? Nije, Veledar. Deset je. Kao Split. Dobro. Treba imati sreće. 80? Je to Jelka. Višnja, izvolite. Hvala.
ćemo dalje. Kao gosti. Odlično. Idemo dalje. Zvatate li te? Kao Vukova. Odlično. Idemo dalje. Imate šansu? Treba ga potvrditi jednim suglasnikom. Čekao Čakovec. Evo ga. Benedan će biti vaš, ako budete znali i konačno. Pa na nula, naravno. Jer Benedan će biti pribran na kraju. Trideset.
Sve kao Crikvenica. I C imamo. I više nema suglasnika. Možete li povoditi? Da, da. Dovolite. Vučedolska golubica. Tako je. Vučedolska golubica. Osvojili ste Veledar. Vidjeli smo što je Veledar, vrijedna nagrada i 30 bodova u ovoj igri, a što vam je najvažnije, pobijedili ste, jer vratili ste na pjesatelje svoje protivnike na nulu. Nino, birate si izlaz obrekla. Izabr sam Ledolinu. Ledolina, fina krema, bourbon, vanilija i čokolada prelivena sirupom divlje višnje. Jeste li to znali, Nino? Pakete Ledoline vrijedne 35 bodova poklanja vam Ledo. Neka ova zima bude Ledo zima. Osim toga osvojili ste i Veledar. Nino je shvatio dakle važnost pravilne ishrane. Osim sladoleda, vitamini i minerali pomoći će pravilnom radu vašeg organizma. Kaiser odabire za vas vitamini i minerale Nutramin. Ova nagrada vrijedna je 265 bodova. Za nekoliko trenutaka slijedi treći krug. Lipički studenac. Izvor na vašem stolu. Štovani poslovni partneri, da biste se i vi našli u kolu sreće, kontaktirajte marketing kola sreće. The Best MTM, Prisavlje 2, Zagreb. Dobrodošli u kolo sreće. Treći krug koji će odlučiti o pobjedniku dana, u ovom ćemo krugu također imati vrijedne nagrade. Evo što se nalazi između ostalog u izlogu brojkama. Krkina kolekcija Fleur čudesna je i vrlo ženstvena. Negdje između snova jave ona elegantna, svjetna, romantična. Uz Fleur postičete puni sklad ženske zavodljivosti i ljudske profilnosti. Poklon Krke kozmetike vredan je 200 bodova. A iz bogatog skijaškog programa za obiteljsko skijanje u Austriji izdvajamo Reifenfels, najbliži, najpristupačniji, najsrdačniji. Veselimo se snijegu zajedno. Globtur Zagreb poklanja vikend ski aranžman za dvije osobe vrijedan 250 bodova. Pogledat ćemo neku stvar. Neku stvar ćemo pogledati. Damire, izvolite, vi ste prvi. Samo je potreban pravi suglasnik. R kao Rijeka. Bravo. 300 bodova. Možda još 125. R kao Pula. Šta? Višnja. Skoro vas je htio srećko opet. 20. Sve kao Split. Ništa, Nino. Neka Našice. Evo ga. 20 bodova. Pogađamo neku stvar. Kao Karlovac. Dobro, dobro. Idemo dalje. Sedamdeset, suglasnik. L kao Lipik. Damire. Sto. Šest kao Čičarija. Višnja.
5. T kao Trogir. Bravo. Igramo dalje. I to je igra. Bankrot. Gubimo sve. Nino igra. Še kao Šibenik. Evo ga. Vrlo dobro, možemo dalje. Što ćemo sada? Idemo dalje. Idemo dalje. Dobro. G kao Gospić. G kao Gospić, tu je. To su bili odlučujući bodovi, vjerojatno. Možemo dalje. 50. Č kao Čakovec. Č kao Čakovec. Potrošili smo suglasnike. Hoćemo li reći što je? Ja mislim da je to kišni ogrtač. Jesi. Kišni ogrtač. Dugo smo se vrtjeli oko njega, nikako da ga dokućimo, ali ipak je to jedno pisao. Zatak, Nino, bili ste uspješni u ovoj igri. Čestitam. Vidjet ćete za ove bodove, a to je 180, ili tako, 180 bodova i 190, iz izloga broj 3. Zeko za moju Ivu, prehrambeni paket, hlačice i majica. Zec Njofra, igračka koju je stvorila Fantazijoma, šta vele prodaja Jablanska 32, malo prodaja Branimirova 67, takve, nagrada u vrijednosti 15 bodova. Knor, evo Tomi i Viki proizvodi dobrodošli u svakoj obitelji, pa i Ninekovoj, iz paketa domaćinstvo Kolekta iz Zagreba. Paket domaćinstvo Kolekt vrijedan je 30 bodova. Ambrosive hlače i Ambrosiva majica, poklon je Ema Športa, ekskluzivnog distributera Ambra za Hrvatsku. Pila Ambro Loto u 1527, držiće u 6, Jarnoskoj BB u Zagrebu. Ambro, športske hlače i siva majica, nagrada vrijedna, nagrade vrijedne 145 bodova. Sve za šport, Ema Šport, Nino, ugodan jogging. Nino, vi kao pobjednik, znate, igrate pobjedničku igru. Da. I to igrate za? Bilokalnik Holding iz Koprivnice predstavlja namještaj izuzetne kvalitete, kreiran prema zahtjevima izbirljivog francuskog tržišta. Danas se naš pobjednik može osvojiti ovu hrastovu komodu iz širokog asortimana Bilokalnikove tvornice namještaja Drvne industrije Križevci. Nagrada je vrijedna 500 bodova. Molim, 5 suglasnika. R kao Rijeka, S kao Split, S kao Trogir, M kao Našice i C kao Crikvenica. I samoglasnik? A. A. Pogađat ćemo jedno mjesto. Jedno mjesto. Samo jedno slovo se uspjeli otvoriti. 15 sekundi, sad. Popovača. Još pogađate? Sada sam. Varaždin. Ne. Jastrebarsko. Ne bi baš. Dubrava. Gotovo. Ukazat ću vam Tanja. Radi se o pčelinjaku. To je mjesto gdje se skupljaju pčeli. Ono to je to mjesto koje smo tražili. Pčelinjak. Čestitam još jednom. Dakle, do poredu. Hvala. Hvala. Zahvaljujemo Višnji i Damiru. Hvala. Evo nam. I Tanje. Za danas smo gotovi. Vidimo se ponovno idućeg tjedna u ponedjeljak i to ovo vrijeme. Doviđenja.